Naravno, sad ću ponovno izazvati nezadovoljstvo određenih stručnih krugova kod matematičara koji se protive konkretnoj mogućnosti polaganja ispita iz matematike kao jedinstvene razine, što se na primjeru hrvatskog jezika pokazalo da je moguće. Dakle, moguće je napraviti stratifikaciju jedinstvenog ispita u kojem će svoj prostor naći i oni po najbolji učenici iz matematičkih ili nekih drugih škola u kojima matematika se radi na jednoj višoj razini, a kao i oni svi drugi, a naravno o kriterijima određenih studijskih programa i fakulteta je da odrede gdje je, dakle, ta granica ispod koje neće ići. Osim toga, ima još nešto, dakle, napravio sam analizu u posljednjih nekoliko godina vrlo zanimljive pojave. Svi znamo da je državna matura primarno uvedena zbog gimnazijalaca, jer je to ujedno njima i završni ispit. Svi znamo isto tako da je polazišna osnova državne mature gimnazijski kurikulum. Ali u posljednjih nekoliko godina imamo sve više gimnazijalaca koji prijavljuju osnovnu razinu zbog studijskih programa koji to nude, a s druge strane sve više strukovnjaka, učenika strukovnih škola koji žele upisati određene studijske programe koji prijavljuju višu razinu. Tako da ona prvotna ideja 2008-2009. kad se odlučilo za obvezne predmete ići na osnovnu i višu razinu, je na neki način time dovedena, smisla u te ideje dovedeni u pitanje. Mi ne želimo ništa prelamati preko koljena. Isto tako rečeno, htjeli smo prvo vidjeti kako će proći sa jedinstvenom razinom hrvatskog jezika i mislim da u dogledno vrijeme bi trebalo i dalje razmišljati o mogućnosti da se to doista uvede i za matematiku.